nišu i priliku za gospodarski razvoj upravo gaming industrije. Vlada je 2017. uvrstila u naš zakonodavni okvir, dakle o audiovizualnim djelatnostima i gaming industriju. Podržalo je Ministarstvo gospodarstva financijski izgradnju ovoga inkubatora. Hrvatski zavod za zapošljavanje prati svojim sredstvima, dakle programe gdje dolazi za svakih 6 mjeseci 40 mladih koji se ovdje usavršavaju i to onom konceptu peer to peer, znači oni koji su već nešto napravili u gaming industriji, pružaju edukaciju onima koji se žele profilirati upravo u ovome, a program koji je napravljen za srednju školu, dakle to su tehničari video igara, odobren od Ministarstva znanosti i obrazovanja, novi učenički dom koji smo ovdje danas i otvorili, omogućuje i ciklus obrazovanja, dakle od kraja osnovne škole, od srednje škole, pa nadalje. Na taj način dajemo jednu novu, svježu, modernu, suvremenu sliku okrenutu budućnosti Sisačko-moslavačke županije. Često o ovoj županiji govorimo u kontekstu svih poteškoća tranzicijskih koje su je zadesile od gospodarskih pa do šteta koje su nastale u vrijeme velikosrpske agresije u domovinskom ratu pa do demografskih problema, potresa, covida. Ova priča u Novskoj je zaokružena priča u kojoj Sisačko-moslavačka županija, grad Novska, na vrlo cjelovit način ide u korak sa 4. industrijskom revolucijom.